godine 1532. u znak rođenja novog prestolonaslednika, koji će kasnije postati poznat kroz istoriju kao Ivan Grozni, sagrađena je upravo ova crkva koju vidite njemu iza leđa. Evo nas drugovi na ulazu u Kolomensko je, jedan park nedaleko od Moskve, inače nekadašnja carska rezidencija, carsko selo. Ovdje se vidi plan parka, Kolomensko je muzej zapovjednik. Malo ćemo se prošetati da vidimo kako to izgleda. Prvi do ulaza sa ove strane je dvorac cara Alekseja Mihajlovića. Ovo je on ispred nas, urađen sav iz drveta, tipični ruski stil. Ovo što vidite je savremena rekonstrukcija spomenika ruskoj drvenoj arhitekturi iz 17. vijeka. Obrazac jedinstvenog stila sa elementima, detaljima do Petrovske Rusije i zapadne Europe. Objekat ima 26 različitih tremova ulaza. Ovo je jedan od njih i glavni. Ovo je carev dio. Ovdje su nekada samo carevi hodali, a red je da i mi prođemo. Ovdje na vratima na ulazu se vide grbovi, razni ruski. Великий князь Литовский, царь Псковский, Югорский, Подольский, Ярославский, Ростовский. Nažalost, slikanje unutra, snimanje je zabranjeno, ali možemo odavde malo da pogledamo.
A mi idemo polako pješice prema rijeci Moskvi. Na putu od Carevog dvorca do rijeke Moskve prolazimo kroz Carev voćnjak. Vrijeme je idealno za jednu popodnevnu šetnju i za odmor. Vidimo narod odmara. Pobjegao iz gradske gužve. Na putu do rijeke Moskve, prolaskom kroz šumu nailazite na hram Usikovanje glave Jovana Preteče, koji je izgrađen 1529. godine. Baš ovdje, na ovome mjestu, gdje je naredio da se sazida ovaj hram po povratku iz lova, veliki knjaz Vasilij III je saznao da će dobiti sina nasljednika, budućeg cara, svima poznatog kao Ivana Groznog. Mi idemo dalje, nastavljamo našu šetnju kroz šumu, spuštamo se sa ovoga brda na desnu obalu rijeke Moskve. Evo nas u podnožju nekada strateškog brda. Dolazimo na desnu obalu rijeke Moskve. Čista priroda, čista i bistra voda. Mnogi ljudi piju vodu iz ovoga potoka što se ulijeva u rijeku Moskvu. Odavde se pruža pogled na početak grada Moskve. Evo nas ispred crkve Vaznesenja Gospodnjeg, čija je gradnja počela 1528. godine. Sagrađena je u čast rođenja dugo čekanog sina nasljednika Ivana IV, kasnije svima poznatog kao Ivan Grozni, prvi ruski car. Crkva je visoka preko 40 metara, 42,3. Veoma mi je drago što sam imao čast da obiđem mjesto rođenja prvog ruskog cara Ivana Groznog, čija je majka Elena Glinska, a baka Strpnja Ana Stefanovna Jakšić, za one koji nisu znali. Ovdje imate ova predivna mjesta da sjedete, da ručate, da popijete kafu, gdje i mi naravno sad idemo. Toliko za današnju šetnju. Mi polako video privodimo kraju.
Ne zaboravite da se pretplatite na naš YouTube kanal da ne propustite sljedeći video.